Thank you.
mene to je zadnji, nema više, mislim. Ovo je zadnji čas na pepe. Od sljedećeg tjedna će ti već ono zahladit naglo, onda će ti polko obakor otklonut. Radovo. Bez ti sjećaš kad smo bili kod Viktora? Gdje se nešto radi. Jel' tako? Ja gledam. Ko može pored muža, ja sjedim.